ogorčenje, samoubojstvo, liječenje i tablete. Ti ljudi i danas hodaju Vukovarom. Hrvati nas ubijaju od 91. Nemam povjerenje u institucije i hrvatsko pravosuđe. A kako će ga imati, pitam vas, kad je pola ovih ljudi koji su vam se obratili u Beogradu osuđeno u manje od godinu dana zatočeništva. I to na temelju iznuđenih priznanja, dok našim sudovima 27 godina nije dostatno. Proteklih mjeseci, odnosno nešto više, pardon, od mjesec dana, sam svjedočio jednoj panici i besramnom prebacivanju odgovornosti s jedne na drugu instituciju. Stekao sam spoznaje o različitim alatima kojim se koristi unutar našeg sustava kako bi zločinci izbjegli ruci pravde. Neki od tih alata su držanje sudskih predmeta u ladici, učestalo mijenjanje sudaca na predmetu kako bi se postupci otegli i kako bi im se izgubio svaki smisao, ponavljanje ispitivanja svjedoka ne bi li se pronašla nedosljednost u iskazima tijekom duljeg perioda vremena, što je onda povod za odbacivanje predmeta, ili ponovljeno ispitivanje budući je riječ o svjedočinjima svjedoka s iznimno teškim traumama kako bi se u njima ubila volja za svjedočenjem. Dojave optuženicima kako bi mogli izbjeći iz zemlje, institut pokajnika ili suradnika, prekvalifikacije kaznenog djela kako bi se zločince oslobodilo. U ovom smislu iznimna je važnost i odgovornost naših obavještajnih službi. Našim institucijama svo vrijeme ovog svijeta neće biti dovoljno ukoliko nastave ovako raditi. Pitam se u nevjerici je li istina i kako je to moguće ako je istina da je predmet Ovčara otvoren tek prošle godine. Tko je za to odgovoran? Ovo što ja govorim naoko su samo riječi. Neko će reći prazne riječi. Ali to su žalosne sudbine Vukovaraca, žalosne sudbine svih stradalnika Domovinskog rata, to su emocije i to je vapaj. Pročitat ću vam izvadak iz jedne knjige kako bi bio autentičniji, knjige gospodina Vladimira Šeksa, 1991. Knjiga broj 2. Na stranici broj 12 kaže sljedeće. Ilija Torbica, koji je s još dvojicom svojih sumještana u Sotinu iz zasjede otvorio paljbu na policijsku patrolu, ranjen je, uhićen i prebačen u bolnicu za osobe lišene slobode. Sličan slučaj bio je i sa Slobodanom Jurišićem, koji je 2. srpnja 1991. godine u Vukovaru iz zasjede
ubio dvojicu pripadnika Zbora narodne garde, i to Damira Ivanovića i Franju Katića. U bijegu je ranjen i uhićen i zbog sigurnosnih razloga prebačen u zatvorsku bolnicu u Zagreb. Na moje iznenađenje provjerom utvrđujem da je naša vlada doista 17. kolovoza, riječ je u 1991. godini, dala nalog da se puste na slobodu Ilija Torbica i Slobodan Jurišić. Obavještavam predsjednika vlade Franju Gregorića i objašnjavam mu razloge zbog kojih Jurišić i Torbica nisu smjeli ići u razmjenu 15. kolovoza. Informiram ga da je Slobodan Jurišić hladnokrvni ubojica koji je iz zasjede ubio dvojicu mladih hrvatskih gardista i da nije bio u zatvorskoj bolnici, nikako ne bi bio razmijenjen. Iznenađen je ovim činjenicama. Tražim objašnjenje zašto je bez našeg znanja vlada dala nalog da se Jurišić i Torbica puste na slobodu. Gregorić kaže da vlada ne bi dala takav nalog da je on bio upoznat s ovim što sam mu izložio, ali da je sve vodio ministar Živko Juzbašić. Kažem Gregoriću da ne dolazi u obzir da takav dvostruki ubojica bude pušten na slobodu. Dan nakon što sam razriješen dužnosti predsjednika kriznog štaba, Slobodan Jurišić je razmijenjen i jasno pobjegao je. Presudom Vojnog suda Osijek od 15. srpnja 1992. proglašen je krivim i osuđen u odsutnosti na 20 godina zatvora. Presuda je postala pravomoćna 29. srpnja 1992. godine. U Glasu Slavonije 21. veljače 2014. godine pročitao sam vijest da je sudsko vijeće Županijskog suda u Osijeku donijelo rješenje kojim se protiv Jurišića obustavlja kazneni postupak prema Zakonu o općem oprostu. Nisam mogao vjerovati. Prvo je teško pogriješilo tužilaštvo u Osijeku kad nije momentalno, kao što ispravno navodi predsjednik Okružnog suda Petar Kljajić, to kazneno djelo kvalificiralo kao teško ubojstvo, a ne oružanu pobudu, a sada i sud i tužiteljstvo, primjenivši Zakon o oprostu zbog kaznenog djela u oruženoj pobuni, iako je ovdje evidentno da je riječ o pogrešnoj pravnoj kvalifikaciji. Teško je prihvatiti takvu primjenu prava koja notornog dvostrukog ubojicu dvojice mladih hrvatskih vojnika oslobađa svake odgovornosti. Vukovar je zagradni kamen temelja Hrvatske države. Ovo je grad divova. Jean Michel je bio građanin Europske zajednice. Molim da se pusti film ako nije. Jean Michel je bio građanin Europske zajednice dok smo mi mogli samo sanjati o tome. Mogao je izaći iz Vukovara, ali nije. Izgovorio je tada velike misli. Ja sam kao dragovoljac došao u Vukovar, to je moj izbor i u dobru i u zlu. Ove njegove oči, ako ih vidite na ekranu, ovaj stav, ove riječi,
predstavljaju temeljnu vrijednost hrvatskog naroda i države. I daleko su značajniji od bilo koje institucije ili dužnosnika ove zemlje. I zato što god napravimo dobro za Vukovar ili za Hrvatsku, nemojmo se s tim previše hvaliti. Jer to, iako realno može biti puno, istodobno će uvijek biti tako malo u odnosu na ono što su napravili divovi. Mi to nikad nećemo dosegnuti, ali možemo barem pokušati biti toga dostojni. Pošto ste imali prigodu danas čuti i vidjeti svjedočanstva hrvatskih heroja, slušati o odsječenoj glavi jednog diva, heroja koji je život dao za nepoznatog mladića, jasno vam je da je Žan jedan u nizu, ali vam je jasno da smo stvorili bolesno društvo, da za to nemamo izgovora i da to moramo mijenjati. Danas, na ovaj dan, svi mi skupa s ovog mjesta još uvijek ponizno molimo, pomozite. Pomozite nam, jer ovo nije dobro. Mi nemamo druge države, mi nemamo druge institucije osim naših hrvatskih. Ponizno vas molim, nemojte nas ne čuti, nemojte nas ne razumjeti. Odčepite svoje uši i otvorite svoja srca. Molim vas, molim vas, na ovim pitanjima se nemojte prepucavati, natjecati i nadmudrivati. Nije tako teško doznati tko su zapovjednici vojske koja je napadala Vukovar. Nije tako teško doznati tko je pilot koji je bacao avionske bombe na Vukovar i vukovarsku bolnicu. Postoje nekakvi dnevnici letenja. Zatražite ih. Postoje topnički dnevnici i zapovjednici artiljerije. Osudite ih. Vjerojatno su vam poznati zapovjednici brigada vojne policije koji su dozvolili izdvajanja i življavanja pojedinačne likvidacije. Sigurno znate koji umovi su smislili i proveli zločin Ovčari. Ne dozvolite da odgovaraju samo najniže rangirani. Znate tko su zapovjednici i koja su mjesta srpskih koncentracijskih logora gdje su ljudi ubijani i zlostavljani. Osudite zapovjednike. Tražite jasno obilježavanje tih mjesta i odštetu za logoraše. Ako ne znate kako, mi ćemo vam pomoći. Za početak,
Promijenite zakone koji se tiču istraživanja i procesuiranja ratnih zločina i prilagodite ih onom vremenu i onom prostoru. Osnujte jedan specijalizirani sud, jedan specijalizirani odjel za odvjetništvo i jedan specijalizirani tim za istraživanje sa posebnim ovlastima u postupanju i posebnim zakonima u kojima će raditi ljudi ovisno samo o rezultatu svoga rada. U kojima neće moći raditi ljudi koji su se borili protiv ove države i koji je nisu htjeli. Imenujte povjerenstvo za istinu, mehanizam koji poznaje europska pravna stečevina, sačinjen od neovisnih ljudi koji su život posvetili istini o Domovinskom ratu. Ne dozvolite da se za zločine počinjene na hrvatskom tlu nad hrvatskim građanima sudi izvan Hrvatske. Uvjetujte sve ove na razumu i pravdi utemeljene zahtjeve ulaskom Republike Srbije u Europsku uniju. Koncem 17. studenog 2016. godine, dakle prije dvije godine, pokazao sam ove slike koje vidite na ekranima hrvatskoj javnosti. To je bio prvi vapaj za pomoći. Za vas koje ne vidite, riječ je o spomenicima srbočetničke vojske koji se nalaze u Vukovaru i njegovom okruženju. Jesu li za nas hrvatski branitelji i srbočetnički agresori iz 91. jednaki? Pa je ovo država svih nas u kojoj svako ima svoje spomenike. 8. rujna ove godine sam hrvatskoj javnosti pokazao fotografiju koju bi sad trebali imati pred sobom, koja veliča crvenu zvijezdu petokraku i JNA, snimljenu na dan obljetnice razmjene hrvatskih logoraša srpskih koncentracijskih logora 14. kolovoza ove godine. Što su poduzeli dužnosnici ove države po tom pitanju, bez obzira na stranačku pripadnost? Znači li to da je za nas šahovnica na jednoj strani znaka jednakosti, a na drugoj četnička kokarda i crvena zvijezda petokraka? Naravno da nije. Ali dragi moji svi, a najviše kolege državni dužnosnici svih političkih opcija, nemojte se ljutiti kad ovo kažem, ali naše riječi i stavove ne prate naša djela. Svima vama što ste se odazvali našem pozivu, što ste shvatili i vjerovali, vama što ste danas s nama, hvala vam. Ovdje smo svi skupa, kako bi rekli, dosta. Ovdje smo
ovdje smo kako bi dvije godine nakon poslali drugi vapaj. Ovih proteklih 27 godina je 27 godina kalvarija za Vukovar. I sve građane Vukovara, bez obzira na nacionalnost. 27 godina neprestanog obezvređivanja života Vukovaraca s jednom jedinom porukom da su naši životi posve bezvredni. A Vukovar? Vukovar je tovarnik. Vukovar je lovas. Vukovar je berak. Vukovar je škabrnja. Vukovar je kusonje. Vukovar je Kijevo, Petrinja. A svi smo mi Hrvatska. Država koja to dozvoljava nije država kakvu želimo. I protiv toga ćemo se boriti, jer ovo je linija ispod koje ne smijemo i ne možemo ići. Će biti dug i težak. Ali ni izbliza dug koliko je ovih 27 godina. Niti približno težak kao sudbine ljudi koje smo slušali. Taj put je pravedan, utemeljen na našim vrijednostima i vjeri. Jedini mogući za nas i za Hrvatsku. Pozivam vas sve i one koji danas nisu bili sa nama. Pridružite nam se na tom putu borbe za pravedniju Hrvatsku. Hrvatsku koja ne traži izgovore, već neumorno traži načine da bude dostojna svojih malih ljudi koji su herojskim životima izrasli u dimove na kojima počivaju temelji naše Hrvatske. Živjeli! Zahvaljujem se gradonačelniku na ovim potresnim riječima. Vjerujem kako će još dugo odjekivati hrvatskom javnošću, jer danas su sve oči uprte u Vukovar. Znamo kako nećete dopustiti da ovi naši zahtjevi propadnu. Mi ćemo se boriti, a vi ćete stajati uz nas kako ste to činili i u najtežim danima, jer bitka za Vukovar još uvijek traje i trajat će dok i svaka žrtva ne dobije svoju pravdu i svaki zločin ne bude osuđen i kažnjen. Vidimo se na ovom istom mjestu 12. listopada 2019. godine. Thank you.
Oprostimo se prigodnom pjesmom na današnju 100. godišnjicu Gospina ukazanja u Fatimi. Zapjevajmo zajedno s Hrvatima iz Toronta i Chicaga: Rajska djevo, kraljice Hrvata. Zdravo djevo, svih milosti puno.